Nova elektronička usluga e-Obrt omogućuje podnošenje prijave za osnivanje obrta i prijave za promjenu obrta putem interneta. Na taj način, obrtnici više ne moraju dolaziti u urede državne uprave, već sve promjene vezane u svoj obrt mogu obaviti iz svoje fotelje. Usluga e-Obrt integrirana je u sustav e-Građani, projekt Vlade Republike Hrvatske. Sustav e-Građani sa svojim elektroničkim uslugama omogućuje građanima bržu i jednostavniju komunikaciju s javnom upravom. Važan dio sustava je građani je osobni korisnički pretinac u koji građanima stižu važne poruke i vjerodajnice od tijela javne uprave. Osobni korisnički pretinac u svom radu koristi i usluga e-obrt. Za prijavu u e-obrt potrebno je posjedovati vjerodajnicu koja se može zatražiti u financijskoj agenciji. Za izdavanje vjerodajnice ne naplaćuje se naknada. Nakon uspješne prijave, moguće je pokrenuti proces registracije novog obrta. Na početku postupka registracije obrta prikazuju se dokazi koje obrtnik mora skenirati i priložiti uz prijavu. Prijava se ispunjava po koracima. Prvo se unose osnovni podaci o obrtu, te se prelazi na sljedeći korak – Na sljedećem koraku unesu se podaci o sjedištu obrta. Slijedi upis vlasnika obrta. Osoba koja popunjava prijavu Mora biti upisana kao jedan od vlasnika. Nakon unosa vlasnika, upisuju se djelatnosti kojima će se obrt baviti. Sljedeći korak je dodatna mogućnost. Upisuje se samo ako vlasnik obrta imenuje poslovođu. U ovom koraku obrtnik prilaže skenirane dokumente koji su obvezni uz prijavu obrta. To su, na primjer, dokaz o pravu korištenja prostora i uvjerenje o stručnoj osposobljenosti. Na završnom ekranu prikazan je sažetak svih unesenih podataka. Posebno je važna uplatnica koja sadrži sve podatke o plaćanju koje obrtnik mora izvršiti da bi se proveo upis obrta. Nakon provjere ispravnosti podataka, obrtnik šalje svoju prijavu klikom na gumb Pošalji. Nakon slanja prijave, obrtniku se pokaže poruka da je njegova prijava poslana nadležnom uredu državne uprave. Prijavu koju je poslao obrtnik zaprima referent u nadležnom uredu. Referent zatim kreće sa zaprimanjem i obradom zahtjeva. Provjerava se ispravnost upisanih podataka, priloženih dokumenata i potvrda uplati upravne pristojbe. Ukoliko su svi uvjeti zadovoljeni, referent potvrđuje upis obrta. Nakon što Ured državne uprave obradi zahtjev obrtnika za prijavu obrta, u osobni korisnički pretinac šalje se potvrda o provedenom postupku. U poruci se obrtniku šalju važne informacije u uredu koji je nadležan za vođenje podataka o obrtu, a priložena je i obrtnica, identifikacijski dokument obrta. U aplikaciju obrtniku stiže i rješenje o otvaranju obrta. Vaš obrt nakon toga može početi s radom.